Naš aktualni ministar je 2013. godine kao ravnatelj HZZO-a uputio na poslijediplomski studij za menadžment u zdravstvo 5 djelatnika Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Uputio ih je o trošku HZZO-a u visini od 35.000 kuna po godišnjoj školarini, to je ukupno 175.000 kuna. Što je tu sporno? Sporan je najprije odabir. Dakle, interes zaposlenika je bio puno veći od navedenih 5, a odabrano je 5 prema političkom nepotizmu, poslušničkim kriterijima i osobnom afinitetu. Što je još više sporno? Sporna je ustanova u kojoj su ti djelatnici upućeni. Naime, ministar današnji, a tadašnji ravnatelj HZZO-a, je u isto vrijeme i član upravnog odbora navedene privatne institucije i njen predavač. Dakle, Siniša Varga upućuje na školovanje 5 djelatnika samome sebi, to jest ustanovi u kojoj je on član upravnog odbora, i to plaća sa 175.000 kuna. Čijih? Vaših. Vaših i mojih. Dakle, 175.000 kuna poreznih obveznika Republike Hrvatske koji su namijenjene za liječenje bolesnika. Činivši prvo djelo, dakle, odabir zaposlenika, jasno je počinio zloporabu položaja i ovlasti, a ovo drugo djelo je još jedan u nisci ministrovih sukoba interesa. Izravan da izravniji ne može biti. Tako da možemo sad vidjeti, nakon profesorovog izlaganja, da je on najneuspješniji ministar u vođenju svog resora, ali vidimo da je velemajstor u zloporabi položaja i ovlasti, a sad već sigurno bez konkurencije državni rekorder po broju slučajeva sukoba interesa. Da ne omalovažavamo cijelu priču, samo pogledajte si na odrecima svih osobno vlastitih platnih izvadaka da koliko visok doprinos dajemo za zdravstvo i znamo koliko smo se oko toga doprinosa javno sporili i koliko je trajala javna rasprava. To je ono što mi svi gubimo. Što gube bolesnici? Ultrazvuk dojke, 80 kuna. Znači, 2200 ultrazvuka dojke. Ultrazvuk srca, 156 kuna. 1100 ultrazvuka srca. Operacija očne mrene, 2800 kuna po novoj podignutoj cijeni. Dakle, 65 bolesnika. To su sve ljudi koji muku muče na listama čekanja, koju aktualno ministarstvo kozmetski pokušava nekakvim programom plus, koji je program nula ili program minus, jer nije smanjio liste čekanja niti realno za jednoga jedinog bolesnika. Dapače, liste čekanja nove čuvaju, ne žele ih pokazati jer su rastuće. Osvrt i na raniji rad ministra Varge, moramo dodati njegovu raniju aferu, a to je Gras Savoie i 7 milijuna kuna za posredništvo u osiguranju. U Jutarnjem listu iz 5. ožujka njegova desna ruka, današnja ravnateljica HZZO-a Tatjana Prendža Trupec, kaže da su u 2013. godini, angažiravši posrednika za osiguranje, uštedili značajna sredstva. Time je javno priznala da je ministar lagao kada je rekao da nije imao nikakvog doticaja ni iskustva sa posredništvom u osiguranju, kada su mu ljudi iz Grasa Va pokucali na vrata. Ministar očigledno već iz HZZO-a ima bogato iskustvo u posredništvu u osiguranju, te ako i nije stručan u osiguranjima, onda je zacijelo vrlo spretan u netransparentnom izboru posrednika. Nakon svega ostaje ono trajno pitanje, zašto još uvijek navedeni čovjek sjedi na Ksaveru? U sukobu interesa je sa svima, rekao bih sa svim građanima Republike Hrvatske, osim čini se da jedino nije sa premijerom Zoranom Milanovićem, pa bi bilo najbolje da sam premijer objasni koji je to njihov zajednički interes.